4. godina za redom kad Hajduk radi ID selekcije ovdje u Dubrovniku i okolici. Pa gledajte, evo ovaj tjedan jučer smo bili u Makarskom, pokrili središte Imotskoga i Makarske. Dan prije smo pokrili Neretvu i dole onaj dio okolice, tako da uvijek imamo 7 središta u Hrvatskom koje kontroliramo i pokušamo barem 2 puta godišnje napraviti ID selekcije i stvoriti nekakvu mapu kada su u pitanju ta djeca. Ovdje, ako uzmemo bliža povijest, u mojoj generaciji 7-9 su, ja bih rekao, 3 legendarna igrača Hajduka, Popa i Zvonimir Deranja, kapetan Hajduka koji danas ovdje, Srđan Andrić, i hajdučko srce Darko Miladin. Također, evo, treba spomenuti da je danas na golu Karlo Sentić. Moja karijera je krenula, nije na ovome terenu, ali tu blizu, u Kuparima, novom klubu Akademiji Libertas, to je tu full blizu, tako da krenulo je i na ovim selekcijama i kroz klub, kroz sve, tako da eto, sad je trenutno najbolje moguće.